Prije gotovo 4 godine dvojica su prijatelja odlučila ono što im najbolje ide pretočiti u posao. S obzirom da su još u studentskim danima radili na manjim softverskim rješenjima, tvrtka koja se bavi istim bila je logičan nastavak. I tako je svoju priču započeo vlasnik informatičke tvrtke koji trenutno zapošljava 7 računalnih inženjera. To je bilo nekakvih 7-8 godina možda nakon što smo mi uopće ušli u ovo područje gdje smo se bavili još kao studenti. I čak za vrijeme srednje škole počeli smo se baviti ovim područjem, čisto iz interesa. Bilo nam je jako zanimljivo, pa smo krenuli sebi raditi neke projekte. Tada su počeli prvi klijenti, vidjeli smo neko ima potrebu da nešto napravimo, rekli smo zašto mi ne bi to napravili. I tako korak mic po mic mi smo radili sve veće stvari, sve kompleksnije stvari, sve smo više stekli ljudi, poznanstva, preporuke su okolo dolazile za nas. Njegova je tvrtka među njih 18 koje trenutno djeluju u Tehnološkom parku grada Zagreba. Visoke tehnologije ono su što ih povezuje, a upravo zbog sličnosti djelatnosti često razmjenjuju ideje s drugim kolegama, te na taj način dolaze i do novih rješenja. Jedno od rješenja do kojeg su došli prije 2 godine zajedno s jednom vanjskom tvrtkom je sustav koji bi pratio količinu i odvoz otpada svakog pojedinog kućanstva. Znači, tu se radi o sustavu koji se montira na komunalne kamione, skupljanje otpada, gdje sve kante za otpad imaju ovakve u sebi čipove koji služe za identifikaciju. I automatski kada se kanta stavi na kamion, mi očitamo identifikaciju te kante i znamo koji korisnik je napravio otpad. Na temelju toga možemo vršiti naplatu na kraju mjeseca na temelju volumena ili mase koje je taj korisnik proizveo. Naime, to je sad dosta zanimljivo zato što će uskoro vjerojatno Europska unija nas tjera da se naplata vrši po količini otpada koju ljudi generiraju, ne po kvadraturi i tome slično. Iako za projekt na kojem se radilo čak 2 godine postoji veliki interes, trenutno su orijentirani samo na hrvatsko tržište. U principu mi smo sami ušli u investiciju, investitori nismo nikad ni tražili. To je projekt koji smo sami razvijali, jer smo 2 godine uloženo vremena u razvoj projekta. Imamo partnersku tvrtku s kojom surađujemo, koja se bavi prodajom i negdje 20 sustava je već sada u opticaju. To su uglavnom komunalna poduzeća na moru, gdje rade prva ispitivanja i čekaju da se zakon sprovede, gdje će onda vjerojatno uzeti, očekujemo veće količine. A van? Van nismo još probali, za sad pokušavamo uhodati sustav, ideja nam je dok je još sustav nov, dok ga još ne uhodamo, da je tu pri ruci, da još uvijek možemo riješiti određene probleme, kad smo sigurni da je sve usklađeno, da radi kako treba, tada ćemo pristupiti vanjskom tržištu. U procesu razvijanja softvera često dolazi do grešaka, međutim, kako kažu, to je i najbolji način da čovjek uči u ovome poslu. Koncentracija je na prvome mjestu, jednako kao i brzina, jer rokove se mora poštovati. Složio sam projekt u kojem sam definirao koji mikrokontroler ću koristiti, za koju razvojnu okolinu. Definirao sam njegove parametre, uključio sam sve potrebne C fajlove i header fajlove koji ću koristiti kako bi ga iskonfigurirao i napravio prvi prototipni softverski program. Ne? Koliko će trajati za to? Pa ja se nadam jako kratko, jer rok je jako kratak. U prosjeku mi treba nekih tjedan, ovisi o projektu, ovisi koji se problemi javljaju. Znači da ne mogu vam reći odmah sad 2 tjedna i da će biti ziher, nego jednostavno treba će, kad programirate, onda shvatite koji problem može, koji ne može, onda uvijek je iteracija natrag 2-3 koraka pa ponovno prepravljati i tako. Tvrtka koja je samo par koraka udaljena od njih svoje projekte pak lansirala na strana tržišta, a zlatne medalje za najbolje inovacije u SAD-u i Maleziji potvrda su da su dobro odlučili. Više su stranci, dakle u inozemstvu više stvari radimo, međutim ja bih htjela napomenuti da nikad ne bi uspjeli da nemamo stvari potporu razvojne agencije o kojoj jesmo već dugi niz godina i mi smo se iz jednog start-upa profilirali u tvrtku mentora, dakle jako puno mladih ljudi sa srednjih škola, fakulteta dolazi kod nas, prolazi kroz nas razne tečajeve edukacije, radi s nama i poslije nastavljaju svoju karijeru u nekim drugim kompanijama. Jedan od posljednjih programa koji je izazvao pravu pomamu kod stranaca jest i detektor emocija lica, koriste najviše u sigurnosnim sustavima. Dakle, 43 točke, ova maska vas mjeri vaše emocije koje se radi u realnom vremenu i to je jako složen algoritam zato što prati, svako od nas ima drugčiju muskulaturu i treba izmaknuti da su vam spušteni, kapci i tako nekih milion stvari.
gledamo kako se tehnologija razvije, koje su niše zanimljive i evo tako smo došli da su potrebe za takvim rješenjem. S druge strane, vam je odlično rješenje recimo i u security-u. Zato jer recimo vi ulazite u banku ili nešto, već unaprijed čovjek, zaštitar može vidjeti ko je nervozan, namrgočen, da mu bilo pulsira, može ga kao nekakvu prijetnju prepoznati. Isto tako na velikim skupovima kad ljudi ulaze, izlaze, ako hoćete teroriste nekakve, znate ako uzmete da je muškarac od 20 plus godina, plus parametri, može ga sustav u masi ljudi prepoznati, to znači pratiš ga da li možeš šta ili ne. Zbog naše ekonomije, ne možemo svi saživjeti na hrvatskom tržištu, nego moramo odlaziti vani. U stvari to je prenos ove branše, jer danas teritorijalno nešto što je država više ne postoji. Dakle, svijet je globalno tržište, nama u ovoj industriji, koji je uvijek otvoren 0,24 sata i doista danas ili možete igrati tu igru ili ne. A igra koju smo mi igrali puno je zabavnija. Između mjerenja tjelesnih proporcija samim izlaganjem ekranu, memo kartica i određivanja strana svijeta, teško je bilo odlučiti se za najzanimljiviju. Upravo zbog čak 20 milijuna prihoda ostvarenog u tehnološkom parku, naši sugovornici ne dvoje oko odgovora na pitanje je li budućnost u IT, odnosno ICT sektoru. Apsolutno da. To je osnova svega. I medicine, mislim, nema danas više grane u svijetu u kojoj ICT nije osnova. Ovo je posao gdje svaki novac koji dođe nije lako zarađen, mi moramo biti u vrhu ne samo u državi, mi praktički moramo konkurirati po cijelom svijetu, cijeloj Europi, ovdje praktički granice nisu toliko važne i da bi opstali, da bi bili, mi se moramo nositi sa najvećim igračima, sa vrlo velikim tvrtkama. Jedini način na koji tu uspijamo je da smo brži, fleksibilniji, to je prednost nas, da smo mala tvrtka, puno smo fleksibilniji, puno smo brži. Tu nam je najveća prednost. Mi puno posla dobivamo isključivo zbog rokova, vrlo kratkih na koje pristajemo. Za te rokove neke firme ne mogu ni inicijalne dokumentacije proizvesti, a mi moramo isporučiti u roku 2 mjeseca vrlo složene proizvode. I tu nam je jedina grana gdje mi uspijamo naći svoje mjesto, ali to zahtijeva da budemo iznimno brzi, iznimno efikasni i nije lako konkurirati nimalo na taj način. Da su ove dvije tvrtke kao i preostalih 16 koje se trenutno nalaze u tehnološkom parku na dobrom putu svjedoči konstantan broj novozaposlenih, što je dokaz da posla kao i zanimanja za proizvode tih tvrtki nikad nije bilo više.